Evo, danas smo promovirali kampanju Budi ti prvak za prava djeteta, kampanju koju je pokrenula Eurochild organizacija sa još 22 međunarodne evropske organizacije koje promiču dječja prava, a čiji je cilj u biti da se buduće kandidate za Europski parlament, Europsku komisiju osvijesti o važnosti dječjih prava i da se oni tijekom svog mandata, ako budu izabrani, zalažu za promicanje prava i aktivne dječje participacije. Danas, kao podloga uopće pokretanju ove kampanije, je veliko istraživanje Europa kakvu djeca želi, koje se uvijek uoči samih izbora provodi na području cijele Europe. Ove godine je u toj anketi sudjelovalo preko 9000 djece iz 26 država. Iz Hrvatske je, zahvaljujući našoj promociji, sudjelovalo 1500 djece. Djeca su istaknula ono što ih jako brine, a brine ih nasilje među djecom, brine ih obrazovanje i prava na obrazovanje, brine ih zaposlenost i mogućnosti studiranja, klimatske promjene, evo, to je ono što su istaknuli kao nešto što je važno i pozvali su biti buduće kandidate da se upravo založe tijekom svog mandata za osiguranje što sigurnije Europe za svu djecu Europe, ali i svijeta. Na mladima svijet ostaje, ali ono što su isto tako istaknuli da su oni ovdje i sada i da trebamo o njima i sada brinuti, a da oni svakako jesu netko ko će graditi buduću Europu.